Snickers cheesecake sastojci podloga, 300 g levenog keksa, 125 g rastopljenog maslaca, 2 do mleka, 200 g pečenog, neslanog kikirikija fil, 200 ml slatke pavlake, 200 g šećera, 250 g krem sira zvezdica, ala kajmak zvezdica, 100 g čokolade, 1 kisela pavlaka, 30 g karamel bombona od lešnika, 3 kašike mleka, 1 kesica, 10 g želati na tri snikers s čokoladice priprema mlevenom keksu dodati rastopljen maslac, hladno mleko i prethodno na krupnije iseckan ili izblendiran kikiriki sve dobro sjediniti utisniti u kalup, premazati rastopljenom čokoladom posuti seckanim sniker s čokoladicama i ostaviti u frižajder dok se priprema fil Rastopiti karamel bombone u mleku na laganoj vatri pa ostaviti sa strane da se malo prohladi. Slatku pavlaku umutiti u čvrst krem. Sir i šećer dobro umutiti pa dodati karamel smesu, izmešati, dodati slatku i kiselu pavlaku i sve dobro sjediniti. Želatin rastopiti prema uputstvu, ne sme da provri, dodati u fil i sve dobro umutiti mikserom pripremljeni fil izliti na podlogu i ostaviti tortu u frižajder da prenoći. Tortu ukrasiti karamel prejelivom. Za najnovije recepte kliknite zvons like i subscribe.